Proteklog je petka u Uvali Luka u Raklju održana manifestacija U Sidri se za rišpet, koja je okupila preko 3.500 ljubitelja klapske pjesme. Klapa Rišpet, koja se uvijek rado vraća u Rakalj, privukla je publiku kako morem, tako i kopnom. Raspoložena publika na brodicama, supovima, luftićima na plaži, obalnim puteljcima i stijenama, s oduševljenjem je dočekala klapu Rišpet. Dečki su zaista stvorili prekrasan štimung, a publika ih je pratila i emotivno uzvratila. Bilo je tu mnogo njihovih uspješnica, reći ćeš mi fala, šta mi ljube hoćeš kazat, kad je pošla sad, dakle sami naslovi pjesama govore koliko je tu duše u svakom stihu. Sredinom koncerta priređen je bogati vatromet na moru koji je dodatno začinio atmosferu. Direktorica turističke zajednice Marčana Maja Bizjak najavila je sljedeću manifestaciju omaž koncert Oliveru Dragojeviću koji će se održati ovog četvrtka na platou crkvice Svete Agneze u Starom Raklju. Na koncertu će nastupiti Marko Tolja, Ante Gelo, Bruno Krajcar i Iva Gortan. Pozivam sve posjetitelje za ljubljenike u Oliverove pjesme uz koje su odrasle mnoge generacije da dođu što većem broju, da zajedno pjevamo, da se prisjetimo stihova i uživamo u glazbi kako se njegove pjesme nikada ne bi zaboravile. Iz TZ-a ističu kako će na snazi biti posebna regulacija prometa. Naime, predviđen je iskrcaj posjetitelja, odnosno suputnika, na platou ispred Svete Agneze, te da samo onda vozač vozila nastavi dalje usmjerenim putem prema parkingu, gdje će tamo biti organiziran i besplatni prijevoz natrag na plato. Evo, tako da navedena koordinacija stajanja vozila za iskrcaj i ukrcaj, parkiranje i prijevoz do i sa platoa bit će organizirana od 19 sati pa sve do kraja koncerta. Koncert počinje u 21 sat.